Kako tačno depozitovati i povući kripto sa samoga Bybita? Pozdrav svima, u današnjem videu objasnit ćemo neke osnovne funkcije Bybita kao što su depozit i withdrawal. Ukoliko još uvijek nemate nalog, možete iskoristiti link iz opisa ovoga videa i napraviti nalog već danas sa 20% popusta na doživotni spot trading fee. Nakon što ste se ulogovali na sam nalog, kliknut ćemo prosto na depozit. Ovdje dolazimo na stranicu gdje je potrebno sada izabrati koju kriptovalutu želimo da depozitujemo. Dakle, ovdje možete izabrati šta god želite. Ja ću kliknuti na USDT. Nakon toga bit će potrebno izabrati chain, dakle putem kog chaina depozitujemo. Imamo BEP20, dakle imamo zaista veoma veliki izbor samih chainova. Ja ću kliknuti BEP20 i ovdje automatski dobijemo informacije da moramo poslati USDT putem BEP20 kako ne bi izgubili naš novac. Nakon što smo to odradili, ovdje dobijemo adresu, samu adresu ćemo kopirati i uneti u wallet odakle radimo withdrawal samoga USDT-a. Dakle, ovu adresu unosimo u wallet i u tom walletu naravno bit će obavezno izabrati ovaj chain. Nakon toga poslaćete novac i vidjet ćete da će vaš novac leći na Bybit u roku od samo nekoliko minuta. I evo, posle samo nekoliko minuta vidimo da je naš depozit uspješno došao na naš Bybit nalog. Ovdje ćete vidjeti sve detalje vašeg depozita, a sada ću pokazati samo par koraka kako možete povući vaš novac sa samoga Bybita, dakle na neku drugu menjačnicu ili vaš wallet. Kliknut ćemo prosto na Assets i kliknuti na Withdraw. Nakon toga doći ćemo na ovu stranicu da je potrebno izabrati asset koji želimo da pošaljemo. Ja ću opet izabrati USDT. Ovdje ćete staviti vašu wallet adresu, izabrati chain type, kao što vidimo imaju ERC20, TRC20 i neke druge. Na primjer možete izabrati TRC20. Nakon toga bit će potrebno izabrati količinu koju želite da pošaljete, kliknuti na količinu i kliknuti prosto na confirm. Nakon što odradite confirm bit će potrebno odraditi malu verifikaciju ili putem e-maila ili putem two-factor autentifikacije i to je to. Poslaćete vaš novac uspješno sa samoga Bybita. Evo u par koraka kako možete depozitovati i povući novac sa samoga Bybita. Ukoliko imate nekih pitanja, napišite dole u komentaru, odgovorit ćemo i još jednom podsjećam da ukoliko nemate Bybit nalog, možete iskoristiti link iz opisa ovoga videa i dobiti 20% popusta na doživotni spot trading fee.